Pozicija predsjedavajućeg Vijeća naroda Republike Srpske pripada predstavniku bošnjačkog naroda. Na ovakve stavove reagovao je i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske i potpredsjednik SNSD-a Igor Radojičić, koji tvrdi da je konstituisanje Vijeća naroda provedeno u skladu sa Ustavom. Na 6 propisanih dužnosti ne može biti birano više od 2 pripadnika jednog naroda. Danas je Vijeće u regularnoj proceduri izabralo Srbina za predsjedavajućeg Vijeća. Trenutno ni na jednoj od ovih 6 funkcija nije Srbin. Ako bi u srijedu bio izabran predsjednik vlade i srpskog naroda, to bi bila 2 Srbina. Radojičić tvrdi da Ustavni sud Republike Srpske nije nadležan u ovom slučaju i da najavljena žalba kluba Bošnjaka neće omesti rad Vijeća. Vijeće razmatra akte Narodne skupštine i na njima može pokrenuti pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Ne pokreće Vijeće pitanje vitalnog nacionalnog interesa samo na svoje odluke. Član predsjedništva SDP-a BiH Slobodan Popović smatra da se izbor rukovodstva Vijeća naroda Republike Srpske nije smio dogoditi mimo volje kluba Bošnjaka. On je istakao da Radojičićeva tvrdnja kako je SDP kriv za pokušaj blokade Vijeća naroda ne stoji. Neravnopravnost je kad vas nema, a neravnopravnost je kad vas ima više od 2. Dakle, Ustav je tu jasan. Upitajte nekog ko se bavi ustavnim pravom, a ne ove diletante, pa nek vam to objasne.